U današnjoj rubrici Na današnji dan govorimo o velikom istarskom književniku Fulviju Tomici, koji je umro 21. svibnja 1999. u Trstu. Rođen je u Juricanima, selu Župe Materada, nedaleko od Umaga 1935. godine. Nakon što je i njegov zavičaj pripao tadašnjoj Jugoslaviji, Tomica za svoje prebivalište odabire Trst, a time i sudbinu izbjeglice. Ta sudbinska određenost dominantno će odrediti njegovo publicističko i književno stvaralaštvo, ali i usmjeriti njegove nazore, ideje i konvivence, koja kontinuirano ostaje u središtu njegova angažmana i kao čovjeka i kao književnika. Svoj bogati književni opus započeo je s dvije romaneskne trilogije, istarskom i autobiografskom. U središte talijanske i regionalne književne javnosti Tomica dospijeva romanom Bolji život 1977. godine. Roman pruža široku panoramu povijesti Župe Materada u 20. stoljeću kroz pripovjedanje crkvenjaka Martina Kružića. Fulvio Tomica ostavio je iza sebe i nekoliko vrijednih zbirki priča, a prevođen je na 20 jezika. Nakon njegove smrti 2000. godine pokrenuta je književna manifestacija Forum Tomica, koja se sve do danas odvija svake godine u Trstu, Kopru i Umagu. Na današnji dan obilježavamo 21. obljetnicu smrti Fulvija Tomice i upravo na današnji dan, naravno zbog toga, i organiziramo Forum Tomica, ali u light verziji, kako smo to nazvali. Naravno, zbog epidemije koronavirusa bili smo potpuno u nemogućnosti održati i organizirati Forum Tomica po 21. put na način na koji smo navikli, a to je značilo da bi recimo jučer počeli u Trstu, danas nastavili u Kopru, sutra bili u Umagu i završili komemoracijom u Materadi na groblju gdje i počiva Fulvio Tomica, naš veliki istarski i tršćanski pisac.